Katarini Šimići nezavršeni radni dan. Sa radošću u svom zadarskom stanu ode do police uspomena iz Tanzanije, države na istočnoj obali Afrike. Mjesec dana volontirala je u gradu Songeji, sirotištu Svetog Ante kojeg su osnovali hrvatski misionari, gdje je radila sa 15 djece. Mnogi su imali malariju ili virus HIV-a. Oni bijelce obožavaju dirati. Oni imaju veliki problem s kosom. Njihova kosa je ko spužva. Da, oni imaju te razne boleštine. I onda njima je izazov kad neko ima dugu kosu. Meni su uvijek govorili zašto nemam dugu kosu, ali bile volontera što su imali dugu kosu, one su to redovito gladile, pravile pletenice i dirale nam kožu. Bijela koža je njima izazov. Izazova se Katarina sjeća putem fotografija, privikavanja na Afriku, učenje Swahilija, Anti Pipi, teto Slatkiš brzo je saznala što je djeca pitaju. Ovo je njihova crkva. Katarina se sa malim prijateljima ponekad čuje telefonom. U siromaštu Tanzaniju, gdje joj je ozdravila duša, kaže, otišla bi ponovo. A to svih bi volila vidjeti, zaista. Ostanu oni nekako. Ali uvijek ima nešto. Od sve te djece uvijek izdvojiš neke svoje ljubimce. To je tako. No. Tako i kod mene bilo isto. Evo recimo, taj moj Joshua, on je ovo učinio. Bajadžija, tanzanijsku trokolicu, dragi dar za Katarinu. Iako je prošle godine otišla iz Tanzanije, Katarina je u stalnom kontaktu sa ovom afričkom državom. Naime, kao kuma svake godine šalje 100 eura 11 godina starom Melkionu za njegovo daljnje školovanje. Crkva Velike Gospe u Bibinjama, mjesto kraj Zadra. Na nedjeljnoj misiji je i Ljiljana Bumbar. Simbolično godišnje izdvaja 50 eura za školovanje malog dječaka u Kongu. Moj dječak kojeg pomažem se zove Katungo Miyamoti. On je dijete, kad smo počela mu pomagati, imao je 12 godina, živi samo sa ocem. I tako, moj sin isto ima znači drugog dječaka i tako svi ostali. Stotine porodica u ovom dijelu Hrvatske. Većini djece iz Afrike kumove u Zadru pronašla je redovnica Mateja Radman. Sada želi u misiju u Afriku. U Uganda, tu su moje sestre otišle u Ugandu, u misije, gdje sestre rade i ja sam, tu imamo prilike mi doći gdje je naša zajednica već. I tu želim ja otići. Dok ne ode, želi da se na ovu listu kumova djece iz Afrike upiše što više ljudi iz Hrvatske, kako bi se toj djeci omogućio dostojanstven život. Boris Gagić, Al Jazeera, Zadar.